Što ako ti kažem da je tvoj život upravo onaka kakve su tvoje misli? Bogatstvo i lijep život počinju u obliku misli. Još davno kada sam počeo istraživati, izučavati misli i epigenetiku, čitajući čak rijetko objavljivane knjige i znanstvene radove na tu temu, shvatio sam da smo mi, ljudska bića, moćni ili nemoćni samo zbog naših misli. U našim sredinama ne postoji učenje o mislima i o tome kako zaista misliti. Podrazumijeva se da čim se rodiš misliš, ali zapravo većina nas samo oponaša tuđe obrasce razmišljanja i življenja. Svaka, ali baš svaka osoba koja želi boljitak u svom životu u bilo kojem segmentu, treba početi misliti drugačije. Mnogi ne znaju kako početi. To je kao da se ponovno rodiš, vježbaš, pokušavaš se dići i hodati, ali ti ipak treba netko da te uhvati za ruku i neko vrijeme vodi dok tvoj hod ne postane stabilan. Potpuno je isto i sa učenjem misli. Malo je ljudi danas doista radosno iz dana u dan. I to ne mora biti tako. Ako misliš da je ovo za tebe, da bi ti moglo koristiti i da bi netko drugi trebao ovo čuti, istražuj. Coaching je proces koji te vodi u tome, ali to je i tvoj ulog, tvoja volja i dokaz samome sebi koliko toga zapravo možeš postići. Eto ga, zdravi i veseli bili.